7. travnja 1978. godine u Krapinskim Toplicama osnovano je kulturno-umjetničko društvo Zlatko Baloković. Društvu su pristupili ljudi različite životne dobi i zanimanja. Prve sekcije društva bile su mješoviti pjevački zbor, tamburaški orkestar, dramska i folklorna sekcija. Tijekom godina neke od njih prekidale su s radom, a neke nove su osnivane, pa su u društvu djelovali i svirači na sintisajzerima i buhački orkestar. Umjetničko društvo Zlatko Baloković osnovano je 1978. godine na inicijativu aktiva žena iz Krapinskih. Aktivno učestvuje u proslavama svih praznika. Osim toga, sada je KUD preuzeo pokroviteljstvo nad izložbama likovnih umjetnika Jugoslavije. Tako da mi i za svaki taj praznik organiziramo i po jednu ili dvije izložbe umjetnika. Thank you.
Oni najustrajniji, koji tijekom svih 35 godina KUD-a nisu prekinuli svoj rad, su mješoviti pjevački zbor i tamburaški orkestar. Prva voditeljica zbora bila je gospođa Barbara Škreblin, a već iste godine stručno vodstvo zbora i tamburaškog orkestra preuzeo je profesor Branko Kramarić. Znate, ja sam kao student svirao tu u Krapinskim Toplicama, nije još bilo hotela, one su izgledale sasvim drugačije prije 20 i nešto godina. U jednoj restauraciji Ćošak, zvali su ga Štakor bar, tu sam ja zarađivao svoje one studentske novce, tu sam upoznao mnogo tih ljudi mještano, zavolio sam taj kraj, nekako sam ostao vezan za njega. Često sam išao s njima na izlete i eto, desilo se da jednu ovu staru hižu da mi proda jedan bivši kolega muzikant, tu domorodac, i tako sam ja postao vikendaš. Nekako su me prihvatili tu i već me smatraju za domaćeg čovjeka. Ja?
Odmicali su se nastupi. Upečatljiv trag ostavio je nastup za doček 1984. godine, kojim su Balokovići putem TV ekrana uputili novogodišnju čestitku svim gledateljima bivše države. Tijekom godina, zbori tamburaši nastupali su diljem Hrvatskog Zagorja i cijele Hrvatske, u Sloveniji, Austriji i Francuskoj. Dva puta nastupili su u prijestolnici hrvatskog turizma u Dubrovniku. Njihov repertoar je raznolik, od neizostavnih kajkavskih popevki, izvode i svjetovnu, duhovnu, sakralnu i folklornu glazbu.
U 35-godišnjem radu snimili su mnogo radio emisija, TV emisija i priloga. Redoviti su učesnici na smotrama zborskog pjevanja, na svim općinskim i županijskim manifestacijama. Posljednjih 13 godina umjetnički voditelj zbora je gospodin Siniša Miklaužić. Kudu Zlatko Baloković od 1997. godine djeluje folklorna sekcija pod stručnim vodstvom gospođe Gordane Kapelac. Folklorna sekcija uz pjesme i plesove Zagorja izvodi i koreografije skoro svih dijelova naše domovine, Posavine, Međimurja, Prigorja, Like, Slavonije, Baranje, Podravine, Splita. A uz nastupe na smotrama folklora, zapaženi nastupi ostvareni su u Italiji i Bugarskoj, a u suradnji sa Kudom Croatia nastupili su i u Alžiru. Svakako da osmijeh na lice mami pogled na one najmlađe, a trenutno u društvu pleše 48 malih folkloraša. U Kudu djeluje i podmladak tamburaške sekcije pod vodstvom gospodina Siniše Miklaužića. Osim što prate folklorne sekcije u koreografijama, započeli su sa izvođenjem orkestralne glazbe različitog karaktera i stila. Sve godine djelovanja organizirane su izložbe slika likovne sekcije Kuda. Najčešći motivi pronađeni su u pitomim brežuljcima našeg Zagorja.
Uz prekrasne slike pejzaža koje svakom čovjeku vizualno dočaravaju ljepote Hrvatskog Zagorja, Kud Zlatko Baloković svojim nastupima, pjesmama i plesom ostvaruje velik doprinos očuvanju naše kulture i tradicije, a nada sve našeg kajkavskog govora. Njihovi nastupi uveličali su brojne manifestacije, kulturne, političke, vjerske, humanitarne, u koncertnim dvoranama, kazalištima, crkvama, sportskim i kinodvoranama, ali i u šatorima, u parkovima na otvorenim pozornicama, pred punim gledalištem ili pred nekolicinom gledatelja, uvijek s jednakim žarom i punih srca. U ovih 35 godina djelovanja Kuda sklapala su se prijateljstva unutar društva i sa članovima drugih društava. Bilo je bratimljenja. Rađale su se ljubavi. Sudjelovalo se na sportskim natjecanjima. Na maskembalima. U kulinarskim dvobojima. A sva njihova druženja počinjala su i završavala s pjesmom i odaju sliku da je biti član Kuda Zlatko Baloković zapravo biti član jedne velike obitelji. Ovo društvo danas broji 127 članova od 6 do 79 godina starosti, a sve ih veže isto, ljubav prema glazbi, pjesmi i plesu. Dok oni najmlađi tek uče prve plesne korake, oni stari i ponekad u plesu testiraju svoje zamijenjene zglobove. Jedna njemačka poslovica kaže, kad ništa ne pomaže, samo glazba obriše suze i ohrabri srce. Balokovići će dodati, za dušu i za telo popevka nam je lek, tak je bilo negda, tak bu za navek.